Kia Centar Zagreb Slavonska nudi sve marke rabljenih vozila i u svakom trenutku njih oko 400 je na stanju, spremno za isporuku. Upravo zbog toga svaki kupac može pronaći točno ono što mu treba. Iz bogate ponude pokušali smo pronaći idealni obiteljski automobil sa što manje kilometara i sa dobrom cijenom i zaustavili se na Opel Merivi. Opel Meriva vrlo je često odabir obitelji zato što nudi ovu super praktično zajedno sa ovim dvojim vratima. Stražnja vrata otvaraju se kontra, znači ovo tu podsjeća na dvokrilni frižider, ako znate na šta mislim. I tu se otvara zapravo prostor za jednu lijepu, komotnu, vrlo korisnu unutrašnjost. Ima još jedan detalj vezan uz ova vrata, a to je da ih je Opel navodno radio u suradnji sa Rolls-Royce-om, odnosno nešto su se tu razmjenjivala iskustva, jer Rolls-Royce je jedan od rijetkih danas koji još uvijek ima kontra vrata, ili ti vrata na buru po narodski. Kako god bilo, Merivi to donosi jedan vid praktičnosti kojeg nema nitko drugi. Kod nas se solidno prodavala, ali u Sloveniji je bila prodajni hit. Ona je dobre visine, iza mogu sjediti normalni, odrasli ljudi. Sprijeda je s vozačkog mjesta pregledno i može se reći kako je položaj sjedenja dobar. Središnji greben i prostor između sjedala super je organiziran, to je Merivin plus u odnosu na kompaktne aute. Mehanika Merive je vrlo slična ostalim modelima Opela, što znači da je sve lako dostupno od dijelova, relativno jeftino i da održavanje za ovaj auto nije skupo. To je jako važno kad kupujete automobil kojeg ćete koristiti sljedećih, ne znam, 5 godina, imate nekakav tanak obiteljski budžet. A posebno trebamo obratiti pažnju na motor. Ispod haube je 1.6 CDTi sa 136 konja, on je došao negdje tamo, oko sredine recimo vijeka Merive, i imao je problema sa spojkama. Dakle, one su mijenjane u garantnom roku i do danas je to već vrlo vjerojatno promijenjeno, ali kako u Kia Centru Rabljenih Slavonska to sve skupa provjere i sve se nalazi u buku, možete si provjeriti da li je sve odrađeno. Ja vjerujem da na ovom autu je. S održavanjem se ne morate zamarati ako kupujete u Kia Centru Zagreb, zato što oni svaki automobil provjere na svim bolnim točkama koje mogu uzrokovati kvar ili nenadani trošak. Unutrašnjost Merive dosta se dobro nosi s godinama i ovdje nema nekakvih tragova habanja, što i nije tako čudno jer ovaj auto ima doslovce smiješne kilometre za tu starost. 5 godina star auto sa 60.000 km je super kupnja i tu ne možete faliti. Ono što je specifično za Merivu da je uvijek bila vrlo visoko rangirana na listama o pouzdanosti automobila. Na stražnoj klupi sjedi se malo neobično zato što mi je glava odmah pored nosača krova, ali očito je da je Meriva primarno napravljena za obitelji sa nekakvom, ajmo reći, većom djecom. Ovdje u ovom džepu ispred sjedala imam autobiografiju koju ima svaki automobil koji se prodaje u Kia Centru. I sada ću recimo pogledati, evo, sve ove silne kvačice koje su ovdje. To znači da je automobil pregledan u apsolutno svim točkama koje su važne da bi vi kasnije imali dobar, pouzdan auto s kojim možete bilo gdje. Svaki auto ima svoj zapis u kojem stoje svi detalji koje su stručnjaci provjerili, popravili i po potrebi servisirali. I za kraj, važno je napomenuti, kupnja rabljenog je užitak samo onda kada kupite dobro provjeren, siguran i detaljno servisiran auto s jamstvom. Kia Centar Zagreb Slavonska za svaki automobil ima detaljan zapis o svim provjerama koje je vozilo prošlo prije nego što je stiglo u ponudu. Ovako očuvanih i dobro utegnutih automobila u ponudi imaju Napretek.